izgledaju te SMS poruke, ne brini, Lidija će biti riješena. A ne mogu to komentirati i ne želim, zato što se radi o, ne bi to komentirao ni da je neko drugi u pitanju i onaj ko nije član vlade. Ja mislim da u Hrvatskoj državi mora umjesto presumpcije krivnje vladati presumpcija nevinosti. Ja nisam upućen, kao što su neki mediji bili upućeni čak i u onoj fazi kad nitko nije mogao doći do uvida u spis, pa su objavljivali da na temelju informacija koje su dobili uvidom u spis pišu članke i tako dalje. Ja se time neću baviti i to sigurno se neće baviti niko u HDZ-u. Dakle, ja mislim da u Hrvatskoj državi umjesto presumpcije krivnje treba vladati presumpcija nevinosti, ne zbog političara, nego zbog pravne sigurnosti svih hrvatskih građana u postupku su, u ovoj fazi postupka i kasnije su u jednako pravnoj poziciji i državno odvjetništvo koje provodi istragu i obrana koja će se suočiti sa svim onim što državno odvjetništvo bude smatralo kao kompromitirajuće. Na kraju će sud odlučiti hoće li podići optužnicu u prvom redu, a onda u sudskom postupku će se utvrditi što je to istina. Nemojte zaboraviti da nije bilo prvi put. Imali smo mi i puno bombastičnije medijske napise o svakom drugom kriminalu da bi se u sudskom postupku na kraju ustanovilo, nažalost u dugotrajnom sudskom postupku, da od toga nema ništa, umeđu nam su uništene ljudske sudbine, živote, obitelji, mislim... Dobro,